Dobro vam večer i dobrodošli na šesti slalom sezone za skijašice, ujedno i 17. ženski slalom na Sljemenu. Miha, dođi malo. Ova utrka, vjerujem, svi vidimo i kakvo je vrijeme i kakvi su uvjeti, znamo, na Sljemenu, ovo je bio jedan od najvećih izazova do sada, ali utrka ide. Dobro večer Zagreb, dobro večer Hrvatska, najljepše vas pozdravljam ispred Hrvatskog skijaškog saveza povodom 17. utrke, ženske utrke u najvišem svjetskom rangu skijanja FIS svjetskog kupa Snježna kraljica. Da, vrijeme je izazovno, međutim staza je pripremljena, gore je puno hladnije nego što je ovdje u gradu, sutra očekujemo temperature od 2 do 6 stupnjeva, tako da za sve one koji žele doći gore, ipak se obucite malo bolje nego u ovom trenutku. Koliko kruna ti imaš? 3. Ideš po četvrtu ili? I will try to make it for tomorrow. What do you expect from the race? The conditions are very warm. Is this a problem? Yeah, we have to fight, of course, gonna be tough, but hopefully gonna be okay and we will race in the like fair play. Sa svjetskog kupa, četvrta najmlađa osvajačica kristalnog globusa u slalomu, prošle godine na Sljemenu osvojila je drugo mjesto. Startat će sa brojem. Oba dvije vožnje. Evo ga, super, čestitke Martini, molim se jedan veliki pljesak. Martina Duruska iz Češke. A sada ja bih molio da ovaj prelijepi trg ispred Hrvatskog narodnog kazališta poludi, jer pred vas dolazi Leona Popović, Hrvatska! Iz drame, svaki tvoj rođendan, kostimografkinje Doris Kristić. Dobrodošla Leona. Prvi dojam, startni broj 13, je li to sretan ili nesretan broj? Pa meni inače sretan broj 13, tako da nije loše, a i bolje 15, tako da napredujem malim koracima, ali dobro. What do you expect from tomorrow's race? How do you feel? It's warm, it's unusually warm, the weather is not so skiish weather, but the race can be good. Yes, I guess I know in Zagreb they know what to do with not that much snow and high temperatures, so I hope for a good race tomorrow. It's not that much snow up there, but anyways, I'm looking forward to it. Ciao, hvala svima što ste došli, nadam se da će vas biti i sutra puno i ja ću napraviti sve da bit ćem brza i to je to. Super, puno hvala. Broj 2, može izvući broj 5 ili broj 7. Das nehmen wir. Danke. Du nimmst die Nummer. Danke. Und zeigen Sie bitte. Hier.